Zagrebačka Vukovarska ulica svake godine dan uoči tužne obljetnice ispunjena lampionima. Zorana, okupljaju li se građani i dalje? Već je velik broj građana stigao i zapalio svijeće ovdje duž cijele Vukovarske ulice u Zagrebu. Građani i dalje pristižu. Ja vjerujem da će tako biti tijekom cijele večeri. Svijeće za Vukovar i Škabrnju gore diljem cijele zemlje u svim gradovima, posebno u ulicama i na trgovima koji nose ime po gradu Vukovaru. Ovdje tradicionalno stižu građani svih uzrasta, od najmlađih do najstarijih, pa i cijele obitelji. U društvu jedne sam i ja. Dobra vam večer. Evo, što za vas znači ovo ovdje, zašto dolazite? Dolazite li svake godine? Pa dolazimo naravno svake godine i uvijek ove dane, svake godine se prisjećamo naših hrvatskih branitelja s posebnim pijetetom koji su u to vrijeme svoje živote položili na oltar domovine i isto tako se iz svog djetinjstva prisjećam gdje sam kao 12-godišnjak bio prognanik i morao iz Vinkovaca prebjeći u Zagreb. I evo, kad god možemo, u ove dane budemo li ovdje ili u Vukovaru i također ove naše mlade uvijek vodimo sa sobom da i oni te stvari nikad ne zaborave što se tih godina događalo. Ovdje je i vaš sin Ante. Što tebi ovo znači? Dolaziš li ti svake godine? Dolazim svake godine i danas sam ovdje da se prisjetim svih hrvatskih branitelja i moja dva djeda koja su bili u ratu. Hvala ti puno na ovom razgovoru, hvala i vama. Ovdje su i učenici hoteljersko-turističke škole u Zagrebu sa svojim profesorima. Ja razgovaram s dijelom koji je ovdje ostao. Dobra vam večer. Dobar večer. Vi svake godine dovodite učenike. Jesu li to učenici iz cijele škole? To su predstavnici određenih razreda koji su evo mogli doći evo i nedjelja danas. Ali evo, dolazimo svake godine u nadi da je u generacije koje su rođene 15. godina nakon Domovinskog rata da ne zaborave svoju domovinu, da ne zaborave Vukovar, Škabrnju, tolika mjesta, pa joj smatramo da treba na taj način poticati đake i da se cijela Hrvatska i sve škole uključe u svoje. Ti si se rado uključila? Jesam. Što ti znači? Znači da se sjetimo žrtava Vukovara koji su se žrtvovali da bi mi slobodno hodali po ovoj zemlji bez da nas iko zaostavi, bez da nas iko sudi po vjeri i po izgledu, po tome što zapravo jesmo. Hvala puno na ovom razgovoru. Čuli ste, vjerujem da je ovako diljem cijele zemlje građani tiho i dostojanstveno na ovaj način odaju počast žrtvi grada heroja. Hvala ti, bila je ovo Zorana Čičak-Ulić.